Da li žena koja je hajzu smije proučiti jasin umrloj osobi? E, može, nema smjetnje, mi smo rekli da ne postoje jasni argumenti koji zabranjuju ženi u toku mjesečnici da uči Kur'an. Znači, žena koja želi u toku mjesečnici da prouči jasin, nema ništa sporno, iako smo govorili o tome da ne mora eksplicitno uvijek da se uči jasin, može se učiti neka druga sura, ali je pitanje da li žena to može činiti u mjesečnici, rekli smo da može, treba da izbjegava doticanje mushafa. Tako da žena može učiti znači suru iz mobitela ili preko laptopa ili eventualno ako već hoće iz mushafa onda da obuče rukavice i da rukavicama znači rukama na kojima su rukavice okreće listove mushafa tako da Allah najbolje zna, iako većinski dio učenjaka je smatrao da žena u hajzu ne može učiti Kur'an, lično smatra ne postoji jasan argument koji ukazuje da je to zabrajno. Pogotovo u tom periodu žena nije čista, ne klanja, veća je mogućnost da na nju djeluju i džini i šetani, tako da je i lijepo da žena ima i zikr, da uči zikrove i da ima kontakt sa Allahom, subhanu wa ta'ala, knjigom. <hlas>